Danas su svi zabrinuti zbog problema klimatskih promjena. Održavaju se velike konferencije o klimi na kojima čelnici zemalja, znanstvenici i predstavnici korporacija traže zajednička rješenja. Samo se čini da će problem konačno biti riješen. Svi ćemo stegnuti remen i prijeći na obnovljive izvore. Uvjeravaju nas da ako prestane dimiti iz dimnjaka termoelektrana, zatvore se sve nuklearne elektrane i izgrade solarne, vjetro i hidroelektrane svugdje na svijetu, onda ćemo do 2050. godine doći do proizvodnje energije bez ugljika. To će navodno spasiti svijet, sačuvati okoliš i svi će biti sretni. Stoga se predlaže usmjeriti sve najbolje umove i resurse čovječanstva na razvoj zelenih tehnologija. Ali što ispuštamo iz vida? Hoće li nas to doista spasiti? Ne gubimo li u svemu tome ono najvrijednije? Vrijeme i prilike. Temeljitijim proučavanjem ove teme otkrile su nam se očite činjenice koje upućuju na veliku planetarnu prevaru. Dakle, hajdemo korak po korak. Danas obnovljivi izvori čine oko 28% ukupne energije. No da bismo ih proizveli, još uvijek koristimo neobnovljive prirodne resurse. Sve to i dalje doprinosi iscrpljivanju i onečišćenju planeta. Solarni paneli, na primjer, sadrže teške metale kao što su olovo, kadmij i živa. Tijekom rada se ispuštaju u tlo i isparavaju u atmosferu. Otpad iz solarnih panela je 300 puta otrovniji od nuklearnog otpada i zahtijeva posebno odlaganje. No kako to košta više od proizvodnje, odlučili su se ne zamarati previše i rabljene ploče šalju na odlagališta u siromašne zemlje. Danas nijedna država u svijetu nema propise za njihovo odlaganje. Prema istraživanjima znanstvenika, do 2030. godine svijet će imati do 8 milijuna tona zelenog otpada. Do 2050. te količine će narasti do 80 milijuna tona. Zamislimo kako bi se te brojke povećale da se potpuno prebacimo na te izvore. Je li to kalkulirano u izvješćima i raspravlja li se mnogo o ovoj temi na konferencijama? Kao što vidite, to samo pogoršava ekološku situaciju, a to je samo vrh napola otvorenog ledenog brijega u koji moramo dublje pogledati. Što nije u redu s vjetroelektranama? Krenimo od svojih džepova iz kojih ćemo plaćati ove ambiciozne odluke. Za izgradnju vjetroelektrane potrebna su ogromna ulaganja u novcu i resursima. Istodobno, prosječni vijek trajanja vjetroturbine je 20 godina, a za to vrijeme uspijeva vratiti samo 78% sredstava utrošenih na njezino stvaranje i instalaciju. Da ne govorimo o održavanju koje uključuje gradnju specijalnih posuda, skupim visinskim radovima i stalnoj zamjeni lopatica. Samo za jednu vjetroturbinu potrebno je više od 500 tona maziva, što je usporedivo s 9 željezničkih cisterni, koji se inače također proizvode iz obnovljivih resursa planeta. Zamislite samo, veličina propelera može doseći duljinu nogometnog igrališta. Znate li od čega su napravljene? Da, od iste plastike s kojom se i dalje tako neuspješno borimo po cijelom svijetu. Zbog njihove divovske veličine i opasnog kemijskog sustava ne mogu se zbrinuti. Stoga je klasično rješenje, propeleri se odvoze na odlagališta i prekrivaju zemljom. Nakon toga, mislite li i dalje da je energija vjetra ekološki prihvatljiva? Pogledajmo sada lošu stranu hidroenergije. 65% najvećih svjetskih rijeka pregrađeno je hidroelektranama. Istodobno, nesreće i probijanje brana ugrožavaju ljudske živote i pati ekologija planeta. Hidroelektrane izravno utječu na utrobu zemlje. Tone vode iz rezervara pritišću tektonske ploče, izazivajući potrese koje je dakle uzrokovao čovjek. I dalje smo uvjereni da će alternativni izvori poboljšati okoliš i riješiti problem klimatskih promjena. Zašto? Odakle tako nametljiva reklama za zelenu energiju i ispoljavanje brige za nas? Uostalom, neisplativo je državama koje su pod pritiskom prisiljene subvencionirati te projekte i kupovati tu energiju 5 puta skuplju od tradicionalne energije. Njemačka je vrhunski primjer.
zatvarajući većinu nuklearnih elektrana u korist zelene energije, upala je u slijepu ulicu. U produktivnim danima proizvodnja električne energije iznosi samo 17%. Stoga danas mora kupovati energiju za golem novac poreznih obveznika iz istih nezelenih nuklearnih elektrana u susjednim zemljama. Nije li to apsurdno? Također je vrijedno obratiti pozornost na jednu važnu činjenicu. Obnovljiva energija ovisi o suncu i vjetru, pa se mora i odmah iskoristiti i pohraniti u akumulatore, a električna energija je složena i skupa roba za skladištenje. Izračunajmo koliko je akumulatora potrebno za pohranjivanje električne energije i korištenje tijekom razdoblja nedostatka vjetra, sunca ili manjka zbog nesreće. Prosječna obitelj od 2 osobe troši oko 235 kW mjesečno. Samo zamislite, potrebno je oko 100 akumulatora od 2,4 kW za pohranjivanje potrošnje električne energije jedne obitelji mjesečno. Sada se prisjetimo da je akumulator pretvaranje električne energije u kemijsku i obrnuto. Za njihovo stvaranje koriste se štetne kemikalije koje se ne mogu zbrinuti. A za vađenje kobalta koristi se dječji rad u podzemnim rudnicima u Kongu. Sve to da ti i ja navodno uštedimo čisti zrak. Sad rezimiranje. Uz ovako agresivnu promociju alternativnih izvora energije, uzimamo li u obzir njihov nizak koeficijent učinkovitosti i utjecaj na okoliš? Razumijemo li u potpunosti kakva je prijetnja čovječanstvu od odbacivanja ugljikovodika u razdoblju globalnih klimatskih promjena? Zbog manipuliranja javnim mnijenjem, države su prisiljene zatvoriti proizvodne pogone koji rade na ugljen, naftu i plin. To dovodi do krize u energetskom sektoru u trenutku kada nam je to prijeko potrebno. Postaje očito da se alternativni izvori energije razvijaju ne samo kao izvor prihoda za organizacije i korporacije, nego što je najvažnije, koriste se kao alat za kontrolu energije država. Na kraju se vraćamo istoj igri vlasti i žudnji za profitom umjesto brige za ljude i spašavanju njihovih života. No u isto vrijeme, mnogi to vide kao nadu i izlaz iz klimatske situacije. Uzimajući u obzir sve navedeno, trebali bismo svi zajedno odgovoriti na sljedeća pitanja. Trebamo li aktivno razvijati alternativnu energiju, ako ona ima toliko nedostataka? Je li to korisno za sve nas kao čovječanstvo, ili je vrijedno truda da se pronađe bolje rješenje? Uostalom, danas već postoje tehnologije koje mogu koristiti besplatnu energiju, ali u potrošačkom formatu ova lijepa perspektiva postaje problem. Ova energija se ne može prodati ako je dostupna svima u neograničenim količinama. Tako dolazimo u slijepu ulicu koja za sobom povlači kolaps gospodarskog sustava, krizu i ratove. Stoga je nužna ispravna faza djelovanja. Prvo, promijenite format. Izgradnja kreativnog društva je format koji je koristan apsolutno svima i koji će svima spasiti život. Tada možemo lako promijeniti ovu tehnologiju i bez štete za svoj život. Ali ovu odluku moramo donijeti svi zajedno. Stoga daljnji razvoj društva sada ovisi o svakom čovjeku. Hoćemo li i dalje padati u ponor otpuhani vjetrenjačama ili ćemo se ujediniti i krenuti putem razvoja?